gradnje projekta Zagreb Manhattan. Što je sad s tim? Pa ne gradi se Zagreb Manhattan. Kako je vaš stav o tome sad? Pa Zagreb Manhattan smo uspješno spriječili, takozvani ono, takozvani Manhattan, dakle tu gradnju smo uspješno spriječili tada, ona nije niti dozvoljena GUP-om. A što se tiče ove gradnje nebodera na Jarunu, za to me pitate, ja? To će, ja nisam detaljno upućena, međutim ono što ja znam je da već evo dvije godine smo gurali to da se ide u izmjene GUP-a, one su sada i pokrenute, da bi se zapravo onemogućila ona gradnja koja je pretjerana i koja stvara čepove unutar naših kvartova. Ovo nije jedini primjer, možda nije ni najgori, ima puno gorih primjera po Zagrebu gdje se zapravo prekrcavanjem gradnje preopterećuje infrastruktura određenog kvarta i gdje građani više zbog toga nemaju niti kvalitetan promet, niti kvalitetu stanovanja, niti imaju pristup dovoljno kvalitetnim onom bazičnoj infrastrukturi tipa odvodnje, vode itd. Znači to je ono što se sada želi mijenjati ovim izmjenama GUP-a. Nažalost, procedure za izmjene GUP-a, to znate, to je jako, one jako dugo traju, međutim, bilo bi ih je bitno pokrenuti. Isto tako, moramo reći, dakle, ono što je prijašnjim GUP-om bilo dozvoljeno, ovim koji još sada vrijedi do izmjena, i dozvole koje su se izdavale prije temeljem njega, pa i koje se izdaju sad temeljem njega, vi ne možete ne izdati, jer je to protuzakonito. I to je problem. I to je problem o kojem je Urša govorila. Jer imamo nekvalitetan sustav prostornog planiranja više od 20 godina, imamo planove koji su krajnje neadekvatni, bili za to vrijeme, a kamoli za ovo vrijeme danas. I onda se događa to da dok temeljito ne izmijenite taj sustav, da zapravo ta gradnja, ono treba vrijeme neko da se ona zaustavi tako kakva je bila po tim načelima. A načela su bila nevjerojatna. Dakle, ja moram reći kad sam gledala taj GUP, vi imate određenost primjerice izgrađenosti, koliko može biti katnost, ne da može biti kolika je u okolici, i kolika može biti maksimalna izgrađenost i onda se odredi kolika može biti maksimalna, međutim primjenjuje se na način da ko traži maksimalnu mora zakonski dobiti maksimalnu. Razumijete? Nije ostavljena ni slobodna procjena onima koji rade da procijene da li treba maksimalno. Što je ovdje s tim nebodarom? Izdana je dozvola iako to vlast nije htjela, na osnovi stari... Je, morate izdati dozvolu. Da, morate izdati dozvolu kad je... koji je važeći, vi ju morate izdati. Vi možete kao vlast, kao što smo i uvijek radili, pokušavati upozoriti, pokušavati pregovarati sa investitorima da se neke stvari ne rade. Međutim, tipa da i mi ne izdamo, oni će se žaliti i dobit će žalbu i još ćemo plaćati odštetu, to vam je to, ne? Platit ćete još iz proračuna odštetu. Ne bi bilo, mislim, takve stvari su se već i događale, ne?